Slušate Radio Postaju Novska. Tema dana. Dobar vam dan, poštovani slušatelji, u emisiji Tema dana Radio Postaje Novska. Današnja tema dana je sportska, nogometna, a naš današnji gost je gospodin Boris Horvat, evo, trener i jedan od čelnika nogometnog kluba Sloga iz Jazavice i Roždanika. Kao prvo, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan i pozdravljam sve slušatelje Radio Postaje Novske. Evo, nakon 10 odigranih kola u prvoj županijskoj nogometnoj ligi, nogometni klub Sloga je lider na tablici, dakle na čelu tablice. Gospodine Horvat, da li je to iznenađenje? Pa za većinu izgleda je iznenađenje, ja bih rekao, osim za mene. Jer ova ekipa je na okupu već 6 godina bez nekih izmjena velikih, stekli smo jedno veliko iskustvo i za mene su rezultati sasvim očekivani. Evo, prošlog tjedna gostovao nam je trener nogometnog kluba Libertas, Ivan Berić. Doznali smo, evo, kako je trenutno stanje u nogometnom klubu Libertas Novska, kako je stanje u nogometnom klubu Sloga? Pa, jedan od razloga zašto sam se i najavio u vašu emisiju i tražio da budem gost Radio Postaje Novska je i to što sam slušao gospodina Berića i na neki način moram demantirati neke njegove izjave koje je rekao: neću se puno osjetiti nogometni klub Libertas i neću govoriti o njima, to je njihov problem, oni znaju šta će i kako će, ali moram reći da je gospodin Berić, koji u nogometu nije bio u zadnjih 10 godina, izneo, mogu slobodno reći, laži što se tiče nogometnog kluba Sloga iz Jazavice, a prije svega što je izgleda da je zadnju utakmicu Sloge gledao kad je još bio živ pokojni Sandro Marenić, pa izjavio da imamo 7 igrača iz Petrinje i ne znam ni ja, tamo je govorio po meni čiste nebuloze. Pa samo da demantiram to sve, ja ću vam sada pojedinačno reći igrače Sloge iz Jazavice. Dakle, radi se o prvoj ekipi. Radi se o prvoj ekipi i o seniorima. Na golu je Adonis Lukuzović, rođeni Novljan, znači koji je otišao na fakultet u Zagreb, DIF, gdje je završio i kod nas je 6 godina, čovjek koji nam puno pomaže i doveo je tu jednog svog prijatelja koji igra već otkad je i on u našem nogometnom klubu, znači rođeni Novljan, što mnogi ne znaju, ali vjerujem da oni koji prate Slogu Jazavicu znaje da je Adonis Lukuzović rođen u Novskoj i živi u Novskoj. Na desnom bloku je Jurica Rivić, da ne pričam puno o Jurici Riviću iz Novske, projekt Sloge od mali nogu. Na lijevom boku je Matić, znači dečko iz Rajića, ja sam ga izvadio, mogu reći, iz naftalina, nije igrao nogomet 3-4 godine, kod nas je bio u svim uzrastima i onda je prekinuo, doveli smo ga i mogu reći jedno izvrsno pojačanje za naš nogometni klub. Dva stopera su legende Sloge Jazavice, a neka su bili i u nogometnom klubu Libertas, međutim okolnosti su dovele da je Ivan Horvat, kapetan s nogometnog kluba Sloge Jazavice već 10 godina, dečko oko kojeg se vrti većina u ovome klubu, znači drugi stoper je Marijan Melnik, također Novljanin, također igrač koji je ponikao u nogometnom klubu Libertas, ali taj isti dotočni gospodin koji nas proziva za tog dečka je rekao da je debel, star, trom, da ne može igrati u Libertasu, kod nas je nosilac ekipe. U veznoj liniji nogometnog kluba Sloge je Ante Kozić, zadnji vezni, dečko iz Starog Grabovca. Lijevi vezni je Ivan Kovačević, najbolji mlađi igrač županije, projekt Jazavice, moj projekt. Desno je Nikola Lipovac, dečko iz Okučana, 7 godina kod nas, prijatelj sa svima ovima. U napadu Denis Hadžić, najbolji igrač prve županijske lige, sigurno, dokapetan, dečko koji vodi 3 uzrasta, pati se skupa sa mnom i sa gospodinom Idžakovićem. Znači, čisti projekt Jazavice, ja sam ga obuvao dok je bio 6 godina. Tu je još
Domagoj Ljubičić, lijeva špica, šta reći o Domagoju Ljubičiću, 5 puta bio u Libertasu, 5 puta isteran iz Libertasa, vratio se povređen, slomio nogu kod nas, dečko ostavlja dušu na terenu. I u špici imamo Umjenka Kumića, koji je dečko iz Sernika, trenutno profesionalni trener u Gorici, prijatelj sa Adonisom Dokuzovićem i moj prijatelj preko druge grane koje volim preko ribolova, kojeg sam doveo u klub, 5 godina kod nas. Tu je još Bruno Resanović iz Brestače, dečko koji je odigrao 90% utakmica u ovom dijelu, za kojega niko nije zamijetio od tih velikih stručnjaka u gradu Novska. Doveli smo ga u Jazavicu i mogu reći izvanredan dečko, izvanredan igrač, a prije svega izvanredan čovjek. Tu još imamo Josip Majdanđić, 2000. godište, dečko odigrao 70% utakmica za seniore, ne znam što 2000. godište, jedan od najboljih u toj kategoriji igrača. Da ne govorim o Mihajlu Jugoviću, također prošlo sve selekcije, 2000. godište, projekt Sloge Jazavice. Sad ne znam gdje nađe 7 igrača iz Petrinje i da nas na taj način, da smo mi neki plaćenici, a prije svega mi plaćenici ne možemo biti jer krpamo kraj s krajem jedva sa ovim kolačem koji dobivamo od zajednice športskih udruga grada Novske, koja stvarno na čelu sa gospodinom Šimunovićem maksimalno pošteno dijele sredstva s kojima funkcioniraju svi klubovi. I mi smo tu, što se tiče nogometa, iz Libertas dobiva, reću, 3 puta više od nas, a u istom smo rangu, ima i jedan uzrast više od nas djece. Ja im rad sa djecom čestitam, dobro rade, ali molio bi i nek javno zna da nogometni klub Sloga iz Jazavice, otkad je poginuo gospodin Sandro Marenić, koji je ovo sve digao na neki nivo da ovaj klub krene, nije ekipa koja plaća igrače, jer mi jednostavno igrače nemamo odakle plaćati. Dobro, ako se već reflektirate na nastup Ivana Berića na Radio Postaji Novska, evo vaš komentar na razmišljanja trenera Berića o mogućim transferima igrača iz Sloge u Libertas i obrnuto. Da, to su po meni puste želje. Osobno je rekao da će dovesti 2 igrača, a znam da puca i na više iz Sloge. Dok sam ja u klubu Sloge Jazavica, nijedan od tih igrača koje je on nabrojio, prije svega Denis Hadžić, koji sam rekao da je moj projekt, ja sam ga obuvao, ja sam mu plakao kad sam mu dao, nekad su bile štucne bez čarape, pa je plakao treneru, nekom je odrezo štucne, a da ne govorim o malom Ivanu Kovačeviću pod nadimkom Mjenjač, koji je također čisti projekt Jazavice i to su 2 dečka oko kojih će se u budućnosti vrtiti nogometni klub Jazavice i to može biti samo pusta želja njihova da nam odvedu ta 2-3 igrača ali ne trebaju njima naša 2 igrača, to nije uopće bit dovođenja iz Sloge, bit dovođenja iz Sloge i da se nogometni klub Sloga raspane, ne samo njegov, ima više taki koji to žele, međutim dok sam ja tu i dok je gospodin Petar Idžaković tu, to se neće i ne može dogoditi. Dobro, vratimo se mi Slogi. Evo, rekao sam na čelu tablice, lider prvenstva trenutno u prvoj županijskoj nogometnoj ligi. Naravno da su same time i ambicije velike. Po naše ambicije jesu, priča se da će ići 2/4 lige. Znači da će od sljedeće godine jeseni ići 2/4 lige, gdje bi išlo najmanje 7-8 klubova sa županije, znači u te 2/4 lige u stvari, koja će se podijeliti, i normalno, tako je. I normalno da su ambicije da odemo u tu ligu, prije svega što će biti veliko pomicanje druge županijske i ne znam, i skraćivanje liga, i normalno imamo želju da odemo među tih 8 klubova gore, ali ako bi ostala 1/4 liga, Sloga definitivno nema ambicije da ide u jedinstvenu 4. ligu koja je za nas i preteška i financijski nemoguća misija. Još bi se nadovezao na izjave
kako nogometni klub Sloga Maris ne trenira. To me posebno pogodilo, ali iz jednog razloga, i odmah ću reći, u Slogi Maris, možda i bogatstvo ovog kluba, sve i jedan igrač je zaposlen. Znači, sve i jedan igrač radi i jednostavno u ovoj sad mjesecima je nemoguće da se mi sastajemo 4-5 puta tjedno da treniramo, ali svi igrači individualno rade, svi igrači imaju program bez kojeg ne mogu doći na utakmicu, jer kod mene ne može proći onaj da dođe i da stoji na igralištu 90 minuta, da ne daje sve od sebe, da kao što ja volim reći, jedemo travu, zato jesmo na ovome mjestu gdje jesmo. Igrači su svi spremni, fizički gotovo 100%, mogu reći, evo 10 kola, niko nas nije natrčao, čak ljudi pitaju koliko puta tjedno mi treniramo, da smo u ovakvoj fizičkoj spremi, a ja slobodno mogu reći da smo trenutno najspremnija ekipa prve županijske lige. Pohvalili ste rad sa mladima u Libertasu. Kakav je rad sa mladima trenutno u Slogi Maris? Bez mladih ništa. Bez mladih ne ide, ali veliki problem u jednom selu kao što je Jazovica Roždanik, uspjeh sam po sebi je ovo što možemo uopće u rangu natjecanja i zadržati sve kategorije koje imamo, pa ću reći imamo prstiće na nivou županije, imamo limače, imamo pionire, juniore i seniore. Jednostavno od ove godine prvi put nemamo u rangu natjecanja starije i mlađe pionire u županiji. Jednostavno imali smo prošle godine sa Rajićem, oni su imali starije, mi smo imali mlađe, međutim Rajić je odustao, ne znam iz kojih razloga, mislim da im nije dobar potez to, jer ipak djeca su igrala sa Segestom, Oslavinom i sa svim klubovima. Zašto su odustali, to je opet kažem nije problem, ali to je veliko odricanje, veliki rad sa djecom, velika putovanja. Financijski neću spominjati, jer i financijski smo bili pokriveni, znači od zajednice športskih udruga, međutim mi ta dva uzrasta nismo mogli imati i onda smo uključili samo jedne pionire. Ali kažem, za klub kao što je Sloga Jazovica i to što imamo je fenomenalno i u prijašnjim svojim nastupima ovdje na Radio Postaje Novska nekoliko puta ste istaknuli da ste zadovoljni sa igralištem u Starom Grabovcu, da ono zadovoljava vaše uvjete, no uvijek vam i postavim pitanje kakva je situacija sa domaćim igralištem u Jazovici. Ima li tu kakvih pomaka? Pa ima pomaka u Jazovici. Grad je zadužio Novokom koji sad trenutno održava igralište u Jazovici i kreće se u jednu rekonstrukciju igrališta u Jazovici. Odmah da kažemo, za seniore tamo uvjeta nema da igraju, što mi je žao poslije one izgradnje doma i poslije onog svega oko slačionica. Nekoliko metara. Tako je, ali ono sad je parkiralište uz igralište, sve je fenomenalno napravito i bilo bi idealno kad bi se ono igralište moglo napraviti da zadovoljava uvjete lige u kojoj se natječu seniori, ali jednostavno za sad je to nemoguće, vidit ćemo što će doneti budućnost, ali tamo igraju prstići, igraju limači i nastojat ćemo, imamo čvrsto obećanje da će se od nagodinu tamo igrati svi uzrasti, znači svi mlađi uzrasti Jazovice, znači bit će pomicanje golova, bit će neka rekonstrukcija ograde koja se nagnila i koja je opasna za djecu i jedan od razloga zašto ove godine nismo uključili juniore i pionire da igraju Jazovici je samo ta ograda, bojimo se da ne bi neko od djece nastradao, ali već su bili dole gospoda iz Novokoma, pregledali sve to i imamo obećanje da će to do kraja ove godine biti napravito, tako da ćemo od proljeća, nadam se, sve uzraste prebaciti u Jazovicu, osim seniora koji će ostati igrati u Grabovcu, a već kad ste spomenuli Grabovac, mogu reći da Grabovac je atrakcija, nedjeljom se postala, evo sad protiv Volodera, preko 200 ljudi na utakmici i stvarno nas ljudi prate, svaku utakmicu kod kuće imamo podršku, za mene iznenađujuće, ispod 150 ljudi u Grabovcu na utakmici kad igra Sloga nema. A uvjeti sasvim zadovoljavaju potrebe čak i četvrte lige, ako bi ušli u tu četvrtu ligu sigurno možemo igrati u Grabovcu.
tradicionalan, Novokom održava od ove godine, znači i igralište u Grabovcu i slačione, prema tome sve uvjete imamo za viši rang. Evo posljednje nogometno pitanje, biti će još pitanja. U posljednjem kolu jesenskog dijela prvenstva u prvoj županijskoj nogometnoj ligi gradski, a može se reći i županijski, onda derbi Libertas Sloga. Da, već sad kad me to pitate, ma neće to biti derbi, jer mi ćemo biti prvi, a oni sad sedmi, neće, to će biti samo gradski derbi, ali što se tiče, moja želja je da gospodin Berić ne bude smijenjen, da izdrži 4 kola, iako ja mislim da neće, da ja i Berić smo dva prijatelja, i sigurno će biti zanimljivo, to će više publika gledat, dva trenera Škaru i Berića, to će biti jedna mala atrakcija u Novskoj, ali neka, ja bih želio da se Libertas digne, da Libertas do kraja ovoga dijela bude na drugom mjestu. Ne vjerujem da može nas stići, jer razlika je velika, ali mi imamo dobar raspored, imamo ekipe iz Donjeg doma, idemo sad u Banovcu koji je mislim treći od uzada, pa nam dolazi Frankopan, jedna ozbiljna utakmica, ali mi u Grabovcu ne gubimo već godinama. Onda idemo u Osekovo, isto Donji dom tablice, ne podcjenjujem nikoga, moramo biti oprezni, ali vjerujem da ne mogu nam oni tu ništa naškoditi, pa nam dolazi Pešćenica koja je, kad igrala s Libertasom, imala -2 boda, poslije njih imali su 1 bod, što je stvarno smiješno i katastrofa. Oni nam dolaze u Grabovac, tu ćemo probati malo popravo razliku i onda zadnje kolo Dernek u Novskoj, nogometni klub Libertas, nogometni klub Sloga. Kažem, neće to biti derbi po tablici, ali će biti gradski derbi i sigurno želja jednog i drugog kluba da osvoje 3 boda. Ja ću reći, što se tiče Libertasa i Sloge, nema tu nikakvi, igrači su prijatelji, mi smo svi prijatelji, ali jednostavno na sportskom terenu. Sportsko rivalstvo, tako. Evo, rekao sam da slijedi još jedno pitanje koje nije nogometno, ali u svakom slučaju sportsko. Tiče se sportskog ribolovnog društva Karas Novska. Evo i obilježavanje Dana grada Lukova, imali ste puno posla, organizirali ste natjecanje. Evo vaši dojmovi, kako ste zadovoljni? Bilo je puno posla. Pa mi u sportskom društvu Karas stvarno dosta radimo, ima puno članova, tu sam predsjednik, velika obaveza i onda ovo grad nisam mogao odbiti kad su ponudili da organiziramo povodom Lukova fišijadu i pečenje šarana na rašljama, što je u zadnji stvarno bila atrakcija, jer posjeta sama govori ljudi koji su došli sve to popratiti, a na kraju krajeva i kušati te proizvode. Posla je bilo puno, kraj godine ide, sad ćemo tu sumirati rezultate, ali kažem, Karas Novska je jedna udruga, po meni, pa možda i jedna od najozbiljnijih udruga u gradu Novska, 130 članova, ozbiljnih članova, znači ne, to su sve ljudi, a nastojat ćemo to sve održati. Ja sam već malo i umoran na ova dva fronta, i nogomet i ribolov, ali nogomet ostati neću nikad dok mogu hodat, a ribolov to isto volim, nastojat ću koliko neka me zdravlje posluži ovako kako je do sada, da mogu oba dve funkcije obavljati i vjerujem da ću uspjeti održati oba dve udruge na ovako visokom nivou. Evo, što reći, gospodin Horvat, hvala vam lijepo za sudjelovanje. Evo, čuli smo, dakle, razmišljanja iz rakursa, ovaj puta nogometnog kluba Sloga, evo, o zbivanjima u prvoj županijskoj nogometnoj ligi. Evo, malo smo se na kraju osvrnuli i na športsko ribolovno društvo Karas. U svakom slučaju želimo, evo, puno uspjeha, kako ste rekli, na 2 fronte. Tako je, hvala vam što ste me ugostili. Nadam se da ćete uspjeti poslije ovog mog intervjua staviti jednu pjesmu iz slačionice nogometnog kluba Jazavica, koja će vam sve reći kakva je atmosfera u nogometnom klubu Sloga iz Jazavice. Hvala lijepo.